Poziciju za provođenje. U slučaju bilo kakvog stvara, Kanadera i Sava Gotvora, ona želi ovdje do Luku i slučaju se nam jedina mjesta gdje se mogu imati autoriziranje potrebe. Evo, vidjeli smo trenutak ulaska Firebossa i Kanadera za... To je taj trenutak, 7 sekundi, koja je uzimno na vreme i nakon toga ide Bedelić. Gasimo požar, nema cijelog dana prašenja i trošenja resursa. Inače, sve snage oružanih snaga su uvježbane da izvedemo ovakvih složenih manevara, jer mi to izvedemo kao normalno našu odeću, ali u funkciji vodimo borbe i desaktivamo iz oružja što imamo sada hitne aktivnosti. Dakle, ovdje pokazujemo koliko se oružane snage zajedno ima upravo znači postavljanje osposobljeno, sinhronizirano i sukladno djelovati. Ovo je sve onoj trećoj, dio treći. Ovo trenutak, kada nam prepočali investigacije, ono se vidjeti kako. Imamo nalet, jedan posao informacije, Evo ga, upravo ćemo sada vidjeti trenutak kad Fireboss je ispuštio zatim Evo ga trenutak, još par sekundi. Evo ga par sekundi.
i kad se ono sinhronizirano djeluje, što se navodi, onda vrlo brzo požari dođu kraj Hrvatske države.